svema svima koji su radili na ovom dosijeu. Jasno je više puta izrečeno ovdje da zdravlje i zaštita radnika treba biti apsolutni prioritet u svakom poslovanju. Više od polovice smrtnih slučajeva povezanih s radom u Europskoj uniji na godišnjoj razini povezano je s rakom. Europski parlament jasno je definirao svoj stav u borbi protiv ove zločudne bolesti i stoga ne možemo pristati na ništa manje od najviših standarda zaštite na radu. Predložene dopune direktivi predviđaju bolju zaštitu na radnom mjestu za milijuna europskih radnika koji su profesionalno izloženi benzenu, spojevima nikla i akrilonitrilu. Uz to, izmjenom direktive nastoji se osigurati i veća transparentnost za radnike, poslodavce, kao i provedbena tijela, te pridonijeti ostvarenju ravnopravnih uvjeta za gospodarske subjekte o kojima također moramo voditi računa. Pozdravljam odlučne iskorake koje ova direktiva donosi, pogotovo u vidu proširenja opsega na reprosoktine, ali i najavom akcijskog plana komisije, kojim se predviđa uključivanje dodatnih 25 tvari u direktivu. Jednako tako i uključivanje zaštite medicinskih djelatnika. Radi se o primjeru dobre prakse, koji je naišao na odobravanje većine dionika iz relevantnih sektora. Međutim, naš posao kao zakonodavnog tijela još uvijek nije gotov. Potrebno je stalno prilagođavati postojeće zakonodavstvo u skladu s najnovijim saznanjima. Zato i pitam povjereniče, može li se rok revidiranja graničnih vrijednosti sa 5 godina možda smanjiti? Treba vidjeti jer na raspolaganju su nam brojna druga znanstvena otkrića. Samo na taj način osigurat ćemo dodatne prednosti za zdravlje naših radnika. I ono što je strašno važno jest razmjena informacija, uspostava Europskog registra opasnih lijekova. Kolegice i kolege, zbog rada ničije zdravlje ne smije biti ugroženo. Hvala vam lijepa.